Dobar dan! Danas ću snimak nastaviti sa Banjskom poveljom, tamo gdje sam stao. Njegul, ime nježnosti. Vojihna, ime vojevanja. Velimir, još uvijek živuće ime. Mojiša, moj, onaj koji se odnosi prema meni. Miltijen, jedno od imena umilnosti. Grade, neka gradi. Hrane, neka hrani. Pribe, neka se pribija. Kostam, još uvijek živuće ime. Miloslav, jedno od imena umilnosti. Živi umilno slaveći. Dobrčin, ime dobrote. Ljubslav, ime ljubavi. Slavi ljubav. Dragojem, ime dragosti. Gradilom, ime koje gradi. Slavojem, ime koje slavi. Radovan, objasnih u prethodnim snimcima značenje i kao pojedinačno ime. Borislav, onaj koji se bori. Vojisil, jedno od vojničkih imena. Srdan, neko ko je usrdan. Tvrdislav, neko ko je tvrd, jak, čvrst. Njegovan, čovjek koji je njegovan, to jeste ime nježnosti. Ponovo Dragoje, ime dragosti. Toloje, ime utoljavanja nečega, utoljavanja žeđi. Vlade, još uvijek živo ime. Neka vlada je izvorno značenje. Radul, trga se od radosti. Dragoslav, još uvijek živuće ime. Ime dragosti. Obitava u dragosti, slaveći. Muž brat, ime koje nije živo i jedno od zanimljivijih oblika. I ovo je jedno od imena koje dokazuje da su izvorno žene nadijevale imena, jer teško da nije tako, da bi neko dao svome djetetu ime muž brat. To ime kada se rasloji i objasni pojedinačno, znači da je muž te žene koja je dala ime svome djetetu muž brat je bio dobar toliko prema njoj da se ponašao kao rođeni brat. I to je u suštini izvorno značenje i samoga imena muž brat. Hvala, do sljedećeg snimka. S Bogom!